Koncertna dvorana Varaždinskog kazališta ponovno postaje redutna dvorana, u kojoj će u plesu uživati sudionici svečanog bala Varaždinske županije. Bal nastavlja višestoljetnu tradiciju ove vrste plesne zabave u Varaždinu, a uzor su mu bečki građanski balovi. Prvorazredan je to društveni događaj, stoga ne čudi da Hrvatska njime obilježava svoje predsjedanje Vijećem Europske unije. Naime, nakon koncerta u kazalištu u Zagrebu, prvo sljedeće veliko događanje u tijeku predsjedanja Hrvatske Vijećem Europske unije bit će upravo ovdje u Varaždinu, dakle naš svečani bal Varaždinske županije. To zaista potvrđuje visoku kvalitetu našeg bala. Ove godine imamo izvrstan glazbeni program, predstavili smo ga već jednom u Županijskoj palači. Naš bal smo predstavili i u Beču. Novost je da je ovaj bal, dakle, u partnerstvu sa balom Gradišćanskih Hrvata u Beču. Dakle, to su dvije nove stvari, ali ove godine, dakle, posebna atrakcija povijesne vojne postrojbe koje nam dolaze iz raznih dijelova Hrvatske, ali i Austrije, u svojim svečanim povijesnim odorama, tako da mislim da će to zaista biti onako interesantno i zanimljivo. Uz to, naravno, naše modne dizajnerice, naša domaća gastronomija, proizvodi iz Varaždinske županije, namirnice iz Varaždinske županije, dakle sve ono što zapravo želimo prezentirati ovim svečanim balom, a to je ono najbolje iz naše županije. Za dobro plesno raspoloženje pobrinuće se Varaždinski komorni orkestar, uz koji će nastupiti solisti Lucija Spevec, Jelena Štefanić i Filip Hozjak, zatim džez orkestar Oružanih snaga Republike Hrvatske i Mozart Band. Program i ove godine obogaćuje modna revija varaždinskih dizajnerica. S nama su danas Ana Kranš, Snježana Radef i Milita Kukec. Dakle, tu imamo Studio Design AK, Ane Kranš, Kokabi Design od Milite Kukec i Brokat od Snježane Rod. Na reviji će još biti s nama Blaženka Rod sa svojim brendom Broad by Blaženka Rod. Dakle, predstavljamo ove godine četiri dizajnerice. Gosti bala imat će priliku kušati jela od autohtonih namirnica koje će pripremiti nagrađivani kulinarski majstori hotela Minerva. Biće tu među ostalim toplička torta pripremana po originalnoj recepturi iz 19. stoljeća, purgarske piškote s tajnim sastojkom, purgarski klipić posebnog oblika i purgarski gulaš spremljen po recepturi iz bilježnice djeda prvog zapovjednika Varaždinske građanske garde nakon njezine revitalizacije Tomislava Lipljina. Specifičnost tog gulaša je u tome što je sastojak obavezno četiri vrste mesa. Dvije domaće i dvije divljače. I od toga puno povrća, receptura u toj bilježnici bila je za 80 ljudi. I po pričanju Tomice, dakle, purgari su s tim gulašom završavali nekakve svoje aktivnosti gdje su bili masovno okupljani. Najčešće je to bila tijelovska procesija gdje se izvodio i pucanj iz pušaka, iz topova varaždinskih u to vrijeme. Tat je mecena, koji je u te godine bio, svake godine je bio neko drugi mecena, financirao je sve te namirnice koje su ulazile u gulaš. I ne samo namirnice oko gulaša, nego i ono što je išlo posle gulaša, dakle dobru kapljicu s kojom se taj gulaš i mora zalijeti. Ne sumnjamo da će ples, vrhunska gastronomija i bogat program zadržati rasplesane goste do ranih jutarnjih sati.